Poglavlje četvrtu. Svjedočanstva giganata ljudske misli. Površan pogled na sadržaj 30. ajeta pokazuje da je ovaj ajet također odgovor, a opet je odgovor na još jednu drugu tvrdnju. Prvo su nevjernici optužili Muhammeda da je lud, a sada, kad su vidjeli da se svijet polako, ali sigurno odaziva njegovom pozivu i da čak i neka njihova rodbina poče prihvatati objavu, i još kad i neki ugledni ljudi pređoše na poslanikovu stranu, onda nevjernici promijeniše optužbu od ludila na čaroliju. Rekoše da je Muhammed svojim lijepim učenjem kuranskih ajeta začarao svijet. Prije nego što vidimo kako se suočio sa ovom optužbom, dozvolite mi da navedem riječi Tomasa Karlija, koji je u ranije navedenom govoru u odbranu Muhammeda, a.s., tako divno odbio tu pagansku optužbu. Krivotvoritelj i obmanjivač. Ne, ne. Ovo veliko vatreno i usićeno srce kipi. Vrije kao jedna živa vatra. To nije srce obmanjivača. Sujevjerni mekanski pagani, koji ne uspješe razumjeti božansku uputu, Gledali su da objasne njene divne posljedice na život ljudi i žena, koji su do tada živjeli kao životinje i nazivali su taj utjecaj čarolija ili obmana. Razmatrajući ajete u svome sadržaju, mi vidimo da smo već uklonili tu nevjerničku tvrdnju u 24. ajetu, to jest, ovo nije ništa drugo nego čarolija. Ali tvrdnja u 25. ajetu u 74. suri je ozbiljna i važna, i bolesna tvrdnja nevjernika u doba Muhammedovo se još uvijek nalazi u glavama čak i iskrenih nemuslimana koji su prijatelji Islama. I sam Thomas Carly nije lišen te pristrasnosti. Ta uporna zabuda pripisuje Muhammedu autorstvo Kur'ana. Muhammed selam tvrdi da su riječi Kur'ana njemu date po inspiraciji, ali neprijatelj kaže, ovo su samo čovjekove riječi. Kur'an 74. sura 25. ajet i rekao, ovo nije ništa drugo do vrađbina koja se prenosi, ovo su samo čovjekove riječi. U sekar ću ja njega baciti, a znaš li šta je sekar? Ništa on neće poštedjeti, kože će se crnim učiniti, nad njim je devetnaest. Kur'an, 24. sura, od 24. do 30. ajeta. Drugim riječima, nevjerni kaže da je Muhammed a.s. pisao Kur'an. Tvrdi da je on taj koji govori, a kaže da to Kur'an govori. Da je on napisao knjigu, da ju je zasnovao, da ju je krivotvorio. Možda su oni pretpostavljali da je on prepisao knjigu Kur'an od židova i kršćana. Evo samo nekoliko sjajnih počasti koje dadoše kritičari Islama, a koji nisu muslimani i koji su ili namjerno ili nenamjerno pali u zabludu vjerovanja da je Muhammed a.s. napisao Kur'an. Gibon, vrhunski istoričar, u svojoj knjizi, uspon i pad Rimskog carstva, daje mišljenje o Islamu i Kur'anu. U vjeri Muhammedovoj nema sumnje o dvoumljenju, a Kur'an je svijetlo svjedočanstvo o jednoći Boga, ali ipak taj veliki čovjek umrije kao nevjernik. Thomas Carley jedan od najvećih mislilaca prošlog stoljeća u svojoj knjizi Junaci i slavljenje junaka pod naslovom Poslanik kao junak, uskliče o Muhammedovoj objavi. Riječi takvoga čovjeka su glas neposredno iz samoga srca prirode. Ljudi slušaju i moraju slušati taj glas kad ne bi nikakav drugi slušali. Sve drugo je kao vjetar. Drugim riječima, sve drugo je prazna slama, ništa, u uporedbi sa onim što ovaj čovjek Muhammed govori. Ovaj veliki mislilac umrije kao anglikanski kršćanin. Velečasni Bosworth Smith, kršćanski misionar, u svojoj knjizi Muhammed i Islam je primoran da posvjedoči o Muhammedu a.s. i Kur'anu. Neuk čovjek, jedva da je znao čitati i pisati ali je napisao knjigu, koja je spjev, zakonik, molitvenik i sve to pismo, sve zajedno, i uživa duboko poštovanje sve do danas jedne šestine ljudske zajednice, kao čudo čistoće stila, mudrosti i istine. To je jedino čudo koje je Muhammed širio. On je to nazivao trajno čudo i zaista jeste čudo. A ipak, Bosworth Smith umrije kao trinitarianac. La Martine. Francuski istoričar u svojoj knjizi Istorija Turaka kratko navodi svijetlu počast Muhammedu ovim riječima. Filozof, govornik, poslanik, zakonodavac, ratnik, pobjednik ideja, ponovni obnovitelj razumne vjere i bogoštovlja bez kipova i ikona, osnivač 20 zemaljskih carstava i jednog duhovnog carstva, to je Muhammed. Kada se uzmu u obzir sva mjerila po kojima se mjeri veličina i znamenitost čovjeka, možemo slobodno da se zapitamo, ima li i jedan čovjek veći od njega. La Martin je odgovorio na svoje vlastito pitanje u samom pitanju kad je rekao da nema većeg čovjeka od njega. Mohamed je zaista najveći čovjek, a ipak ovaj plemeniti francuz umrije kao nemusliman. Gilles Messerman, američki psihoanalitičar, u časopisu Time, 15. jula 1974. u svom doprinosu u posebnom odlomku pod naslovom Gdje su vođe, završava svoj zaključak nakon što je analizirao razne velike historijske ličnosti, možda najveći vođa svih vremena je Muhammed. A najčudotvornije je to da on kao židov stavlja svog vlastitog junaka, poslanika Mojsiju, Musa alaih selama, odmah iza njega. Isa a.s. i Buda su daleko iza njih prema njegovom nepristrasnom mjerilu. Za potpune navode i mjerilo koje je ovaj profesor na univerzitetu u Čikagu upotrijebio, vidite knjigu Šta Biblija kaže o Mohamedu, koja se može dobiti besplatno ako se obratite na Islamic Center. Michael Hart, koji se ubraja u američke astronome, historičare i matematičare, je upravo izdao knjigu od 572 strane pod naslovom 100 ili stotina najveći ili stotina najvećih ljudi u istoriji. Nakon istraživanja ljudi u istoriji od Adema pa do danas, on je izabrao stotinu najuplivnijih i najuglednijih ljudi u istoriji, on stavlja Muhammeda na prvo mjesto. A još čudnije je to što se tiče njegove liste da on stavlja svoga spasitelja Isusa Krista na treće mjesto. Možemo dodati mnoge značajne nemuslimane kao što je George Bernard Shaw, John Davenport, Mahatma Gandhi i tako dalje, koji su dali obilne počasti Muhammedu, moćnom govorniku Božijem. Oni su rekli da Muhammedu nema premca, da je najveća ličnost u istoriji da je bio najusvješniji od svih vjerskih ličnosti, možda nikada više neće biti takvoga dok je svijeta. Sve ovo i još više je prava istina o Muhammedu, ali ove lijepe počasti stvaraju problem muslimanima. Zašto onda ovi ljudi nisu slijedili Muhammeda? Zašto nisu primili islam? Ja sam mislio da su ti nemuslimani bili licemjeri, ali sam ih krivo ocijenio. U vidu najnovijeg kuranskog otkrića ja sam promijenio mišljenje o ovim velikim ljudima. Uprkos činjenice da su neki od gore navedenih ljudi stavili Muhameda ispred svojih vlastitih poslanika i vođa, oni nisu bili spremni da prime islam, jer su u podsvijesti vjerovali da je Muhammed izmislio islam i da je on napisao Kur'an. Neki od gore navedenih pisaca su to izričito rekli, a drugi su to vješto naznačili ali uglavnom svako je vjerovao da je Mohamed uspio zato što je bio genij. Zadnji u ovome popisu pohvala je Michael Hart, pošto je rekao da je Mohamed bio najuplivniji i najugledniji čovjek u istoriji i na svjetskom i na duhovnom polju, on u svojoj raspravi pokušava da opravda taj zaključak. To čineći on jasno izjavljuje na 39. strani svoje knjige što bi mogao biti njegov podsvjesni razlog što nije primio islam. Povrh toga, on je autor muslimanskog svijetog pisma, Kur'ana, zbirke nekih Muhammedovi zapažanja za koja je vjerovao da su mu bila direktno objavljena od Allaha. Obratite pažnju na riječi, on je autor. I u broju dva, gore navedenom, Thomas Carly, koji kaže, riječi takvoga čovjeka. I u broju tri, velečasni Bosworth Smith, koji kaže, ali je napisao knjigu. To su dakle razlozi što nisu primili islam, vjeru Božiju, kao što Allah opisuje tvrdnju nevjernika koji kažu Ovo su samo čovjekove riječi, 74. sura, 25. ajet, to jest da je Kur'an napisao čovjek. Poglavlje peto, nad njim je 19. Odgovarajući na ovu pogrešnu pretpostavku, mogući Bog daje strašnu opomenu. U sekar pakao ja ću njega baciti a završava opomenu konačnom rečenicom. Nad njim je 19. Kur'an 74. sura 30. ajet. Drugim riječima, ako iko učini lažnu optužbu protiv Božijeg poslanika i kaže da je on autor Božije knjige, 19 će se nametnuti na njega. Morat će se suočiti sa 19. Šta je to 19? Znameniti komentatori iz prošlosti su izlagali vrlo lijepa nagađanja šta bi ovo 19 moglo da znači. Neki rekoše da se to odnosi na devetnaest meleka koji će vladati nad stanovnicima, a neki drugi kažu da se devetnaest odnosi na 19 sposobnosti čovjeka. Drugi, opet, kažu da se odnosi na devetnaest glavnih stubova i zapovjedi islama. Vidi komentare od Abdullaha Jusufa Alija i Mevlana Dari Aba. Uz to, svaki komentator završava svoje razmišljanje izjavom, ali Allah najbolje zna. Nijedan od tih komentatora nije bio drzak ni odlučan u svojim tvrdnjama, ali zašto su rekli Allah najbolje zna? Zato što naš poslanik nije objasnio na što se odnosi broj 19. Da je on objasnio, onda mi ne bismo imali razloga da nagađamo. 19 je jednostavno jedan broj Šta je taj broj značio Arapima prije objave ovoga ajeta u kojemu sada raspravljamo? Taj broj nije ništa više za njih značio nego 10 plus 9. Kako je značenje dobio taj broj u razdoblju od 1400 godina od vremena njegove objave pa sve do danas? Nikakvo. 19 uvijek ostaje 19. 10 plus 9. U raznim jezicima svijeta razni brojevi označavaju razne stvari osim njihove vlastite brojčane vrijednosti, kao na primjer broj 786. Ako upitate koje je bilo muslimansko dijete u Južnoj Africi šta znači 786, ono će bez oklijevanja odgovoriti. Bismillahirrahmanirrahim, što znači u ime Boga milostivog samilosnog. Kako se do ovoga došlo treba potanko objasniti. U suštini, jevrijskim i arapskim slovima su date izvjesne brojčane vrijednosti. Ako se sabere brojčana vrijednost svakoga slova u gore navedenoj rečenici iznos je 786. Znači, 786 je kratki oblik ili formula gornje rečenici. U Južnoj Africi, u nekim velikim stambenim zgradama, kada se apartmani označavaju brojevima, počinje se sa jedan, dva, tri, a poslije dvanaest prelazi se na dvanaest a, četrnaest, petnaest i tako dalje. Zašto dvanaest a? Zašto izostave trinaest? Zar ne znaju napisati trinaest? Dobit ćete odgovor da su neki ljudi sujeverni i neće da stanuju u stanovima koji su označeni brojem 13, jer oni smatraju da je broj 13 nesretan. A što je kao u Americi sa petkom, kad padne na 13. datum? O, to bi bila nesreća, velika nesreća. Onda imamo izraz, treći stepen, što znači tjelesno mučenje. Upitaj kojega bilo evanđelistu šta znači 666 i kazat će ti da se to odnosi na znak vjere. On je dobio taj dojam iz Biblije, u Indiji i Pakistanu, ako hoćeš da opiši sumnjivo lice, džeparoša, prevaranta ili običnog lopova, samo treba da kažiš broj 420, jer sva mala zločinstva potpadaju pod paragraf 420 Indijskog krivičnog zakona, koji je također i Pakistana slijedio. Sličan je slučaj i sa drugim svjetskim jezicima, u kojima ima raznih brojeva koji su dobili drugačija značenja nego što to brojčano predstavljaju. Zar nije čudnovato da iako su Muslimani ponavljali rečenicu, nad njim je 19. Preko 1400 godina da joj se nije prikačilo neko sporedno značenje. Ovaj broj 19 iz kurana je ostao neokaljan, 19 uvijek ostaje 19. Pošto je ovaj broj dat kao odgovor na optužbu da je Muhammed napisao knjigu, njen pravi autor, svemogući bog, je znao na što se taj broj 19 zaista odnosi. Da je Muhammed napisao Kur'an u tom slučaju i on bi sigurno znao o čemu govori. To je što je tvrdio Božiji poslanik i to je što svjedoči Kur'an. On, Muhammed, ne govori po hiru svome. To je samo objava koja mu se obznanjuje. Uči ga jedan ogromne snagi. Kur'an 53. sura od 3. do 5. ajeta. I više puta mu je naređeno da kaže narodu, reci, ja sam čovjek kao i vi, meni se objavljuje da je vaš bog jedan bog. Kur'an 18. sura 110. ajet. Mi, kao muslimani, potpuno smo uvjereni da Mohamed nije napisao niti krivotvorio ni jednu jedinu kuransku riječ, Imajući na umu riječi njegovog prijateljskog kritičara sada za momenat i radi njegove tvrdnje da je Mohamed napisao knjigu, mi ćemo brzo biti u stanju da dokažemo da je Kur'an najsavršenije čudo svijeta i bezuvjetno izvan dohvata ljudskih moći. Proučavajući kronološki red kuranske objave, mi vidimo da je 30. ajet sure El Mudefir sure 74. Nad njim je 19. Bio zadnji ajet dat Muhammedu od Meleka Džebraila kada se četvrti put pojavio. Džebrail ovdje zastaje i namjesto da dadne Muhammedu ostatak od 26 ajeta ove sure i time bi sura bila završena, poče da mu objavljuje ostatak od 96. sure prve objave. Onda mu dade još 14 ajeta. Prilikom prve objave datu mu je 5 ajeta kojima je sada dodato još 14 ajeta. Koliko je to sada svega ajeta? Odgovor je 19. Kako to da, čim je izgovorio riječ 19 u gornjoj objavi, da se dovršava sure koje sadrži 19 ajeta? Skeptičar će najvjerovatnije odgovoriti da je to puki slučaj. Slučajevi se događaju, to se mora priznati. Ali da li znate da prvi pet ajeta od prve objave 96. sure od 1. do 5. ajeta sadrže samo 19 riječi, to je 19 puta 1. Kako se to dogodilo? Opet slučajno. Tih 19 riječi imaju tačno 76 slova, a to je djeljivo sa 19, to jest 19 puta 4. Kako se to dogodilo? Slučajno. A ova 96. sura, ako počnemo brojati od pozadi, od zadnje sure Kur'ana, broj 114, pa 113, pa 112 i 111 i tako dalje. Vidjet ćemo da kad dođemo do ove sure broj 96, da je onda 19. sura od kraja. Kako se to desilo da je sura sa 19 ajeta uklopljena na 19. mjestu od kraja? Jedini odgovor koji nam je na raspolaganju je slučaj. Kogod piše knjigu, mora je prvo imati u glavi, nije moguće pisati preko dvije decenije i onda to smiješati i sastaviti od toga knjigu. Da je Muhammed napisao Kur'an, on bi bio primoran da sastavi neki plan, kao što bi i svako drugi morao to učiniti. Dakle, morao bi sebi reći, napisat ću jako debelu knjigu, uzet će mi 23 godine da je završim. Morat ću da je podijelim na poglavlja, da bi je moji sljedbenici mogli lakše proučavati, a onda recimo da je odlučio da ta knjiga ima 114 sura, ne 113 ili 115, nego baš 114. Zašto 114? Zato što je taj broj tačno djeljiv sa 19, 19 puta 6. Zar nije rekao, morat će se suočiti sa 19 svako koji bi njemu pripisao autorstvo Kur'ana? Kako se desilo da ima upravo 19 puta 6 jednako 114 sura u Kur'anu? Naš raspoloženi ciničar ili kritičar će odgovoriti sa istim dosadnim izrazom, slučajno. Zar u njegovom riječniku nema nikakve druge riječi kojom bi se objasnio ovaj fenomen? Očevidno da nema. Takva ti je čovječja sujeta. Ako ne može da objasni neki događaj, onda izmisli riječ kojom sam sebe zavarava da je riješio problem on se sakrio iza riječi. Protivnik je spreman da lažno optuži da je Muhamed napisao knjigu, ali nije spreman da prizna da je prije 1400. godina ovaj neuki pustinski čovjek bez papira i olovke slijedio matematski red u nastanku ove knjige. Mi smo već naišli na pet slučajnosti. Pošto protivnik nije spreman da prizna da je Muhammed mogao postići ovu nemogućnost, mi ćemo biti toliko velikodušni pa ih nećemo računati. Neka mu budi. Mi sebi možemo dozvoliti toliku velikodušnost, ali ipak mi se slažemo sa Muhammedovim protivnicima da je nemoguće da je Muhammed bio autor Kur'ana na toj podlozi. Međutim, mi smo uporni, jer neprijatelj nešto tvrdi, ali nije spreman da to dokaži. Prijatelji i neprijatelji se slažu u tome da je Muhammed bio čovjek od riječi. Mnogo prije nego što je dobio poslanstvo, neznabošci, drugovi i zemljaci su ga nazivali Es Sidik, El Wad, El Emin, onaj što ispunjava obećanja, pošteni, povjerljivi, predani. Ako je ovaj čovjek, Muhammed, rekao, nad njim je devetnaest, suočit ćete se sa devetnaest, na vas će se nametnuti devetnaest onda će on sigurno izvršiti svoju prijetnju. Da vidimo kako daleko će Muhammed ići da bi izvršio svoje obećanje. Hajde da pretpostavimo da je Muhammed a.s. rekao sam sebi, moja knjiga će biti potpuno jedinstvena knjiga. Do danas nijedna knjiga nije napisana, niti će ikada biti napisana u budućnosti, a da se bazira na matematskom sistemu. Ja ću izmisliti jedan zamršeni matematički sistem koji se uklapa jedan u drugi da bi zaštitio moju knjigu od bilo kakvog spletkarenja i uplitanja. Niko neće biti u stanju da doda, da izbrše ili da umetne ni jednu riječ iz moga potpunog teksta i taj sistem će biti baziran na broju 19. Zašto 19? Zašto 19? Je li to radi toga što je sa tim brojem lako raditi? Ne. To je jedan od brojeva sa kojim je najteže raditi. Nema nazivnika. Ne kao njegov susjed broj 18 koji se može podijeliti sa 2, 3, 6, 9 ili kao njegov drugi susjed broj 20 koji se može dijeliti sa 2, 4, 5 i 10. Broj 19 je nedjeljiv. On je glavni broj u matematici, a isto tako je i jedinstven broj jer počinje brojem 1 koji je najmanji broj u našem matematskom sistemu, a završava sa brojem 9, koji je najveći broj u našem matematskom sistemu. Može se reći da je on alfa i omega našeg matematskog sistema. Možda je Mohamed znao tablicu množenja do 19. Do kojega je stepena Mohamed znao tablicu množenja do 19? Mora se pretpostaviti da ju je morao znati do neograničenog stepena i sve što dalje idemo, morat ćemo doći do takvog zaključka ako budemo insistirali da je Mohamed bio autor Kur'ana. Poglavlje šesto. Računanja kroz vjekove. Da bi ova knjiga bila jedinstvena, pretpostavimo da je Mohamed opet sam sebi rekao Prva rečenica moje knjige mora imati 19 slova, kako bi ikako bilo moguće da se složi rečenica sa devetnaest slova, da bi se započela knjiga, osim da se proba na sve moguće načine. Dragi čitaoče, ako bismo ja i ti sebi stavili takvu zapreku da bismo počeli tu knjigu, morali bismo da nagađamo određene rečenice kakve nam tumaraju u glavi. Da vam ja dam moj vlastiti primjer kada sam probao da pravim eksperimente sa takvom zaprekom, odmah mi na um pade rečenica, Pošla koka na pazar, ukaljala nožicu. Brzo izbroja slova, ali nažalost biješe ih 30, previše. A šta misliš za čistoća je pola zdravlja? Ne može, sad ih je dvije više. A šta misliš, bio jednom jedan car ili snijela koka jaje? Moraš da piši što misliš i da broji slova. Drugog načina nema. Ja bih mogao da dam logično objašnjenje ovim mojim umotvorinama, a tako biste isto i vi mogli, kad biste pravili takav eksperiment, ali badava. Možeš možda provesti čitav život, a da ne nađeš podesnu rečenicu od 19 slova da započneš svoju knjigu, ali naš autor, Muhammed, pogodi metu i to posred čela. Ne smijemo smetnuti sa uma da mi pretpostavljamo da je on bio genij na genima. On reče, Bismillahirrahmanirrahim, u ime Boga, milostivog, samilosnog. Bismillahirrahmanirrahim. Nad njim je devetnaest. Kur'an, 74. sura, 30. ajet. Izbrojite slova u arapskom tekstu. Ima ih tačno devetnaest. Devetnaest puta jedan, jednako devetnaest. Ja sam razdijelio slova da bih vam olakšao brojanje. Molim vas, provjerite sami tu činjenicu prije nego što nastavite. Kako se to dogodilo? Slučajno, naglo reče naš materialistički i skeptični prijatelj. Pošto nismo računali onih pet prijašnjih slučajnosti, jer se sjećate da smo ih poklonili, mi ćemo se složiti sa našim prijateljem da ovo može da bude prva slučajnost. Ali zar nije Muhammed rekao, nad njim je devetnaest? Na vas će se nametnuti devetnaest. Morat ćete se suočiti sa devetnaest. Jest, to je rekao, ali protivnik rezonuje da Mohamed nije valjda mislio da bude tako doslovan u toj svojoj prijetnji. Recimo da je Mohamed opet rekao sam sebi, ova prva rečenica sa devetnaest slova je previše laka za mene, sad ću je udesiti tako da se svaka riječ u toj mojoj prvoj rečenici ponovi u mojoj knjizi, tačno toliko i toliko, a da će taj broj biti djeljiv sa devetnaest. Da bismo utvrdili da li je naš autor uspio u tom ogromnom poduhvatu, mi bismo morali staviti Kur'an kroz kompjuter. Nemamo vremena ni strpljenja da stalno listamo kroz Kur'an, list po list, da bismo izbrojali svaku riječ i svako slovo. Pa hajde da ispitamo te podatke koji su prošli kroz kompjuter. Prva riječ, što znači ime, nalazi se 19 puta u Kur'anu. 19 puta 1 jednako 19. Kako se to dogodilo? Protivnik veli slučajnost. U ovoj našoj novoj listi slučajnosti ovo je sada druga. Prvi put u vašoj listi slučajnosti bilo je moguće, ali sigurno drugi put je nevjerojatno. Ipak, hajde da upitamo kompjuter koliko se puta riječ što znači Bog nalazi u Kur'anu. Za čas izlazi odgovor 2698. Izvadite vašu računaljku i podijelite sa 19. 19 puta 142 jednako 2698 je rezultat kao suza. Kako se to dogodilo? Opet slučajno, da. Pa zar ne vidiš da počinje da biva nemoguće? Hajde da vidimo sljedeću riječ, Er-Rahman, najmilostiviji, koliko puta, odgovor je 57. 19 puta 3 jednako 57. Kako se to dogodilo? Da, opet. E mora biti čudo. Sljedeća riječ, Ar-Rahim, što znači najmilostiviji, koliko puta? Odgovor je 114. 19 puta 6 jednako 114. Kako se to dogodilo? S, L, U, Č, A, J, N, O je dosadan odgovor, jedva se čuje. Mogućnost da se ovo dogodi je više nego čudo. To je izvan moći čovjekovi, čak i izvan Muhammedovi. Sadnja riječ najmilostiviji se nalazi 114 puta, a toliko tačno ima sura u Kur'anu, kao da su lijepo raspodijeljene po jedna za svaku suru. Ne moramo da budemo geniji da dođemo do zaključka da Muhammed nikako nije mogao sve to izraditi bez naobrazbe, bez olovke i papira, bez kompjutera i kalkulatora. Ali da bi knjiga bila od Boga, mora da posjeduje neki dokaz njene istinitosti. Svaki pravi dokument mora da sadrži pečat kao potvrdu odakle potječe. Pozivka ili sudbeni nalog ima svoj očiti pečat. Putna isprava ima ispupčeni pečat, tako da niko ne može zamijeniti sliku. Da bi se tačno poznalo da je Kur'an od Boga, onda i on bi isto tako trebao da ima Božji pečat i ima ga. Formula. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Boga milostivog samilosnog. Bio on napisan, kao što je ovdje u pravoj liniji ili u formi monograma, ovaj pečat može da bude napravljen od drveta, gume ili metala. Za 114 sura mora biti 114 pečata, jedan za svaku kuransku suru. Čak i ko ne zna arapski, može do sada da prepozna ovaj Božji pečat na početku svake kuranske sure, ali čudnovato je to da ga na početku devete sure nema. Sada se stvara problem. Ima 114 sura, a samo 113 pečata, a 113 nije djeljivo sa 19. Međutim, Allah Đelešanuhu se zarekao da ćemo se suočiti sa 19. Bismillahirrahmanirrahim. Tačan broj koliko se puta nalazi svaka riječ iz ove gornje formule u Kur'anu 19 puta 19 puta 1 Ism znači ime 2698 puta 19 puta 142 Allah znači bog Bismillahirrahmanirrahim Tačan broj koliko se puta nalazi svaka riječ iz ove gornje formule u Kur'anu 19 puta 19 puta 1 Ism znači ime 2698 puta 19 puta 142 Allah znači bog 57 puta 19 puta 3 Arrahman znači najmilostiviji 114 puta 19 puta 6 Ar-Rahim znači najmilosrdniji, 30. Nad njim je 19. Kur'an, 74. sura, 30. ajet. 114 pečata, 114 sura. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Boga, milostivog, samilosnog. Ali šta je sa devetom surom? Primjećujete jednu iznimku. Nema bismilije na početku devete sure. Et teuba, pokajanje obznana od Allaha i njegova poslanika onim mnogobošcima s kojima ste zaključili ugovore. Putujte po svijetu još četiri mjeseca, ali znajte da Allahu nećete umaći i da će Allah nevjernike osramotiti. I proglas od Allaha i njegova poslanika ljudima na dan velikog hadža. Allah i njegov poslanik ne priznaju mnogobošce, pa ako se pokajete, to je za vas bolje a ako se okrenete, znajte da Allahu nećete umaći, a nevjernike obraduj kaznom nesnosnom. Kur'an 9. sura od 1. do 3. ajeta Sad se stvorio problem. 114 sureta, a samo 113 bismila. A 113 nije djeljivo sa 19. Sad je u pitanju, a nad njim je 19. Ljepota i estetska vrijednost jednog čina se sastoji u tome da se u tome činu problem savlada glatko, pa bilo to u akrobatici, aerobatici, akvabatici ili matematici. Prvo stvoriš problem, pa ga onda riješiš. Ali kako se uopće pokazao problem u devetoj suri? Zapravo, sura broj devet je poznata pod imenom sura Tauba, što znači pokajanje. To je ultimatum dat mušticima, koji su upravo prekršili ugovor što su ga svečano napravili sa muslimanima. Treba obratiti pažnju da na kraju trećeg ajeta Allah kaže, a nevjernike obraduj kaznom nesnosnom. Kad Bog daje tako strašnu opomenu, onda se ne priliči započeti ajet sa lijepom zaštitnom molitvom milosti i smilovanja. U ljudskim odnosima normalno je da ako jedna stranka jednostrano prekrši svečano obećanje ili ugovor, oštećena stranka ne slijedi običaje finoćije kada opominje ili predaje ultimatum ne počinje se ovako. Ja sam vrlo dobra srca, velikodušan i milosrdan, ali ću ti zavrnuti šiju ako mi ne vratiš moj novčanik. To je vrlo pametno i logično objašnjenje, ali to ne rješava naš problem. 114 sureta, a 113 bismileta. Bismillahirrahmanirrahim. Ukratko rečeno, nedostaje nam jedan pečat. Autor, Allah, a ne Muhammed, nije zaboravio tu činjenicu pazi kako će riješiti taj problem kao neki vrhunski matematičar koji stvara probleme da nas zapanji svojom sposobnošću u njihovom rješavanju